Nova knjiga planinara i putopisca Petra Lovrića, Kad planine progovore, u izdanju Laudata, predstavljena je u Nadbiskupijskom pastoralnom institutu u Zagrebu. Ovo nije knjiga putopisa, ovo je knjiga jedna duhovna refleksija na putovanje po planinama, ledenjacima, pustinjama, vulkanima i tako dalje. Dakle, ovo je knjiga koja zapravo govori o govoru prirode, planina, a kroz to je govor zapravo Bog. Bog govori. To je govor Boga svevišnjega kroz ovo sve što sam ja doživio. Poruka moje knjige je, ljudi, maknite se malo od računala, od telefona, družite se malo s prirodom, ako možete i sa planinama, tu ćete sresti sami sebe, ali tu će se i Boga sresti. Njegovi zapisi s velebnih krajeva stvoriteljeva dijela, kako naziva ovaj naš zemaljski dom, vode nas susretu s Bogom. Učinio je nebrojene male korake i ostavio velike tragove na svjetskim vrhuncima i u ljudskim srcima, smatra Ksenija Abramović. Nakon bestsellera Od Rame do Himalaje, Petar Lovrić je odlučio se za jedno novo djelo, Kad planine progovore, i odluka je pala da nakladnik te nove knjige bude Laudato. Mi smo mu beskrajno zahvalni jer u svojim knjigama Petar zaista progovara o velikoj ljubavi prema planinama. Kažu zapravo ljudi postoje tri ljubavi. Jedno je ljubav prema Bogu, pa ljubav prema domovini, ljubav prema obitelji, a Petar ima i tu četvrtu ljubav prema planinama. I moram reći da je Petar Lovrić upravo uspio u tom povezivanju ljubavi prema stvoritelju i ljubavi prema prirodi. I na jedan vrlo jednostavan ljudski način nam je donio ljepotu svega onog savršenog što je u prirodi stvorio sam Gospodin. Spriječen bolešću, sisački biskup monsignor Vlado Košić nije mogao prisustvovati promociji knjige. Ipak, svoje misli sažao je u pismu pročitanom u programu. Nadam se da će Petar Lovrić ovom knjigom otvoriti oči mnogima, koji nemaju mogućnost obići svijet kako je on to uspio, ali od njega mogu naučiti koje su vrijednosti za koje se valja žrtvovati, tražiti ih i boriti se za njih, poručio je monsignor Košić. Petar Lovrić planinar je koji je koračao po svim najvećim vrhovima svijeta, nepogrešivo pronalazeći i tamo ono najbolje u ljudskom rodu. I u njima je susretao nepatvorenu ljubav, istinoljubivost, čestitost i plemenitost, smatra autor predgovora. Gdje god je Petar Lovrić išao sa ekspedicijom, penjući se na najveća brda na svijetu, on bi paralelno s tim proučavao, izučavao i te narode, i te kulture, i te ljude, uvijek mjereći tu stvarnost, kako sam stavio u predgovoru, sa uvijek istim okularom, onim Kristovim. Promociju knjige glazbeno je animirala policijska klapa Sveti Mihovil iz Splita. Petar Lovrić je kao svojedobni direktor jedne njemačke tvrtke obišao sve svjetske metropole, no njegova rodna Rama duboko je utkana u njega, pa ga je taj zov planina, kamena i šume trajno u srcu odredio, zajedno sa svim kršćanskim vrednotama koje je kao dijete pokupio i vrijedno nosio do ove dobi. Udaljavanje od prirode koju je svevišnji stvorio, udaljavanje je i od Boga, poručio je na kraju autor knjige Kad planine progovore.